postavljanjem saobraćajne signalizacije uz mehanizaciju koja će tu raditi do ljetne sezone, počela rekonstrukcija trase šetališta od hotela plaže do Menjina. Zajedničkim snagama smo uspjeli da pripremimo projektnu dokumentaciju i danas možemo da pričamo o realizaciji projekta koji smo obećali prije nekih 3 godine. Realizacijom ove faze izgradnje šetališta 5 danica kompletirat će se rekonstrukcija kompletnog pojasa. To je ono što smo željeli da uradimo i sad možemo zajedno konstatovati da će negdje pripremni radovi do početka sezone, glavni radovi nakon završetka ljetne turističke sezone, ali svakako do kraja godine projekat rekonstrukcije 5 danica biti potpuno završen. Mikijel je podsjetio da su u realizaciji projekta prethodila 2 javna poziva na kojima nije bilo ponuđača, pa je izvođač izabran neposrednom pogodbom. Imali smo 2 otvorena tendera, prvi na kojem se niko nije javio, drugi na kojem se niko nije javio i negdje smo se odlučili za firmu koja je od strane države bila izabrana da radi kao podizvođač na prvoj fazi šetališta koje se i dalje, ja mislim, radi, tako da provjereni izvođač koji će siguran sam odgovoriti zadatku i na vrijeme izvesti radove koji su neophodni kako bismo napokon imali 5 danica u punom sjaju. Agencija za izgradnju i razvoj grada završila je projektnu dokumentaciju. Ovo je dionica, da kažem, jedna preostala kada završimo ovaj dio Igala, koji će se negdje u potpunosti, dakle, srediti i gdje ćemo imati kompletno urađeno šetalište od Igala, odnosno popločano, osvjetljeno onako kako treba, atmosferski i kanalizacijono sređeno od Igala do Menjina. I ovo je nešto što smo zaista po prvi put imali ovako zaista uređeno i lijepo šetalište koje je kakav negdje Herceg Novi i zaslužuje poslije toliko dugo godina. Predsjednik Skupštine Ivan Otović kazao je da je ovo jedan od dokaza uspješne saradnje između lokalne samouprave i morskog dobra koja traje već 3 godine. Šetalište 5 danica je jedan od simbola Herceg Novoga, možemo reći žila kucavica naše turističke ponude. Vjerujem da ćemo potpunom rekonstrukciju uz podršku morskog dobra dobiti jedno reprezentativno šetalište koje ćemo moći da se podičimo kako u regionu, tako i svugdje drugo. Veoma je važno što se neke stvari izmijenile u posljednje 3 godine, što morsko dobro u lokalnim samoupravama vidi partnere, jer jedno zajedničkim snagama možemo da prevaziđemo sve one probleme koji su se ovdje taložili prethodnih 30 godina. Tako, zajedno vjerujemo da ćemo i u narednom periodu raditi na unapređenju naše lokalne infrastrukture. Predstavnici morskog dobra i opštine obišli su ovu trasu prije 3 godine i, kako podsjeća Mikijel, obećali vraćanje Herceg Novom, plaža kojima je gazdovala Vektra Boka i trajektne linije Kamenari Lepetane, kao i rekonstrukciju šetališta 5 danica i obale Nikole Kovačevića, što je danas i urađeno.